Njemačka policija počela je rastjerivati i odvoditi klimatske aktiviste iz sela Lucerat, nedaleko od Kelna, koji danima pokušavaju spriječiti rušenje kuća na tom području radi iskopavanja uglja. Aktivistima, okupljenim oko inicijative Sva sela moraju ostati, sudskom presudom zabranjen je nastavak prosvjeda nakon što su danima u Luceratu kampirali kako bi zaustavili širenje rudnika. Njemačka u svojoj strategiji prelaska na čistije izvore energije planira zaustaviti korištenje uglja do 2030. ali istodobno preispituje svoju energetsku politiku nakon što je rat u Ukrajini ugrozio opskrbu energentima. Nadamo se da će ljudi ovdje ispoštovati naš zahtjev da napuste područje. Neki slijede naše upute, drugi puštaju da ih mirno odvedemo. Ako ovako ostane, bit će u redu. Pozivamo ljude da ostanu mirni i da ne bacaju kamenje na policiju. Ja također vjerujem da prosvjedi za zaštitu klime trebaju simbole, ali prazno naselje, Lucerat u kojemu više nitko ne živi, po meni je pogrešan simbol. Zato vjerujem da ćemo sporazumom o nekorištenju ugljena vjerojatno ispuniti zahtjeve klimatskog pokreta. Riječ je o pravno obvezujućem datumu koji se neće mijenjati. U Luceratu je Stepvasen. Jutros u zoru veliki broj policajaca došao je u selo i počeo udaljavati aktiviste. U početku je sve bilo haotično, bilo je naguravanja, više osoba je tada povrijeđeno. Trenutno izvlače aktiviste iz sela jednog po jednog, ali to za sad protiče mirno. Ljudi su i dalje ovdje na ulazu u selo. Pojedini su se zavezali za visoke stubove, zbog čega policiji nije lako izvući ih. Policija im je više puta naredila da mirno napuste selo i jedna velika grupa je upravo to učinila. Na jednoj strani sela uz same kuće može se vidjeti da su pojedinci i dalje ovdje. Oni najradikalniji se ne predaju, još su u kućama, u više spratnicama visine 10 do 12 metara. Policija je ovu operaciju nazvala veoma složenom i opasnom, a situacija se razvija i napeta je već nekoliko dana. Zdravstveni radnici u Velikoj Britaniji ponovno štrajkuju zbog niskih plaća i problema s brojem zaposlenika. U prosvjedima sudjeluju dva najveća sindikata hitne pomoći u Engleskoj i Velsu. Dužnosnici upozoravaju da bi mogli imati veće posljedice na građane od onih održanih krajem prošle godine. Stotine zdravstvenih radnika stupili su u štrajk nakon što razgovor s ministrom zdravstva nije dao očekivane rezultate.